definitivno konstatirati da pandemija jenjava jer nakon 20-ak dana neprestanog pada u brojevima, danas imamo porast broja novodetektiranih u odnosu na prije tjedan dana za 4,43% i dalje imamo 59 naših umrlih sugrađana. Sve su to veliki brojevi koji meni kao ministru zdravstva ne dozvoljavaju da budem opušten. Apsolutno raspravljamo o svim mogućnostima koji uključuju relaksiranje mjera i drugačiju primjenu COVID potvrda. Međutim, u ovom trenutku još to nije na tapeti, s obzirom da brojevi i dalje nisu dobri, i dalje imamo svaki dan preko 1000 i nešto ili više novozaraženih, svaki dan imamo nove hospitalizirane, nažalost, svaki dan imamo i nove umrle, i u ovom trenutku pribjegavati nekakvim radikalnim mjerama, mislim da ne. I dalje ću vam reći, pri tome uopće se neću referirati o kojim zemljama u Europi, mislim, da mi smo se od početka trudili baviti se isključivo epidemiologijom, a ne nekim drugim elementima koji također igraju igru kada je riječ o relaksiranju mjera. Naša epidemiološka struka, vjerujem, znati će koji svaki put do sada adekvatno procijeniti kada je to pravo vrijeme za početak relaksiranja mjera, odnosno redefiniranje uloge COVID potvrda, jer je ovo što se čita u novinama da su pojedine zemlje u cijelosti odustale od upotrebe COVID potvrda, onda podredno čitamo da ipak nisu u zdravstvu, socijali i tako dalje. Prema tome možemo govoriti o njihovoj redefiniranoj ulozi. Je to neki